Ne mogu, kad oni ne sad, ono vraća, pogledajte kako je to pogledajte, lopta stane. Ajde, Petra! Sa ovakvim pristupom se ne može nikog pobijediti. Ovo je igra za dječji vrtić. Smo odigrati utakmicu, svjesni da su oni bolji, međutim moji su igrači danas odigrali fenomenalno i u svim pogledima su odigrali ono što sam ja planirao, na kontra i polukontre, i mislim da je opravdan rezultat na našoj strani i čestitam svojim dečkima na pobjedi. A jeste očekivali ovakav rezultat i pobjedu u Požegi? Ne, nisam očekivao, jer znam i smatram da su oni puno kvaliteti, međutim moji su dečki htjenjem opravdali moja očekivanja, jer to nije loša ekipa. Ima par mladih igrača i jedno 3-4 kvalitetna starija igrača. To sam dosta solidno ukomponirao i mislim da imamo solidne rezultate.